Ako ta ponuda neće biti 10%, znači li to da ćete do kraja tjedna odlučiti da idete u štrajk? Pa tako kao što smo najavljivali, tako ćemo i postupiti dalje. Znači da. Znači postupak mirenja, onda i štrajk. Tako je. Okay. Mi smo u pregovorima za kolektivni ugovor za djelatnost zdravstva i zdravstvenog osiguranja, nastavak pregovore sutra, pa ćemo vidjeti. Ukoliko neće biti danas ništa, vjerojatno će biti sutra. Sutra imate sastanak s ministrom Berošem ili nadležnim u ministarstvu? Tako. Znači danas sutra dan D za zaposlene, za medicinske sestre, tehničare i zdravstveno osoblje? Tako bi se apsolutno mogu reći. U liječnicima, naravno da je to otvorilo onda i zahtjeve ostalih sindikata, premda smo mi tražili to već i prije, ali smo išli pričekati na, naravno, na pregovore naše za granski kolektivni ugovor, gdje smo mislili da ćemo nešto i dogovoriti. S obzirom da su se ti kolektivni ugovori otezali, vlada je u međuvremenu napravila ono što je napravila. Naše su očekivanja sigurno onda isto takva od predsjednika vlade, kao što je to bilo za liječnike, da se tako postupi sa svim ostalim radnicima u sustavu zdravstva i zdravstva.